U Antunovcu je održana početna konferencija povodom predstavljanja projekta Snaga žena, skrbim za druge, brinem za sebe, koji su financiran sredstvima Europske unije iz Europskog socijalnog fonda u okviru operativnog programa Učinkoviti ljudski potencijali 2014-2020. Prema javnom pozivu zaželi program zapošljavanja žena ukupne vrijednosti nešto veće od 3,3 milijuna kuna. Svrha projekta je pomoć nezaposlenim, teže zapošljivim ženama niže razine obrazovanja s područja općine Antunovac, Vladislavci i područja Laga, Vuka, Dunav, koje nema dovoljno pokrivenu mrežu pružanja ovakvih socijalnih usluga u pristupu tržištu rada, unapređenje radnih kompetencija putem zapošljavanja u lokalnoj zajednici na skrbi i njezi za starije osobe i osobe u nepovoljnom položaju. U projektu je zaposleno 25 žena na razdoblje od 24 mjeseca koje skrbe za 125 korisnika, osoba starije životne dobi i osoba u nepovoljnom položaju. Mađarsko kulturno društvo Nepkor i Generalni konzulat Mađarske u Osijeku obilježili su nacionalni praznik 170. obljetnice Mađarske revolucije 1848-49. polaganjem vijenaca kod spomen ploče Mihali Antala na pročelju sjedišta Nepkora. U dvorani Nepkor potom je održan prigodni program mješovitog zbora Nepkor i gostujućih umjetnika iz Pečuha, grupe Harangla Bizarangelšega u velikoj dvorani te domjena generalnog konzula Antonija de Blasija. Osijek je ovih dana nacionalno središte obilježavanja svjetskog tjedna glaukoma. Potvrđuje to referentnost osječke oftalmologije, na čijoj se klinici odvija i cijeli ciklus terapije glaukoma od prepoznavanja, praćenja do njegova liječenja. Povodom tjedna glaukoma u Osijeku gostuju ugledni hrvatski liječnici oftalmolozi. Za njih i osječke domaćine iz klinike za očne bolesti upriličen je prijem u osječkoj gradskoj upravi. Tijekom dana pak održan je središnji dio svjetskog tjedna glaukoma, simpozij za specijaliste i specijalizante oftalmologije. Najavljeno je kako će se za širu populaciju organizirati učestalije edukacije i predavanja na ovu temu, budući da je glaukom bolest vidnog živca te prvi uzrok nepovratnog gubitka vida. Po dostupnim podacima u Hrvatskoj u primarnoj zdravstvenoj zaštiti zabilježeno gotovo 70.000 slučajeva glaukoma. 15. pčelarski dan i ove su godine održani u Vinkovcima, gdje se oko 40 izlagača predstavilo javnosti sa svojim specifičnim proizvodima. Od medara koji su prezentirali med i pčelinje proizvode do specijaliziranih proizvođača košnica, pčelarske opreme i pomagala. Sajam je međunarodnog karaktera, a najveći broj inozemnih izlagača je iz susjedne Srbije. Kao uvod u sajam, Hrvatska poljoprivredna agencija u suradnji s resornim ministarstvom organizirala je medni doručak na kojem su se djeci 4. razreda osnovne škole servirali domaći med, mlijeko i mliječni proizvodi te peciva. Svrha ovakvih aktivnosti je promocija kvalitetnih domaćih poljoprivrednih proizvoda s ciljem stjecanja navike zdrave prehrane od najmanjih nogu. Odbojkaši Mursa Osijek domaćom su 3:0 pobjedom nad Siskom otvorili četvrtfinalnu seriju do igravanja Super lige za prvaka Hrvatske. U prvom četvrtfinalnom susretu u maloj dvorani Gradski vrt učenici trenera Davora Meringera ostvarili su relativno laku pobjedu protiv oslabljenih Siščana maksimalnim rezultatom 3:0 po setovima 25-19, 25-17 i 25-12. Pritom je trener Meringer u svim dionicama susreta odmarao većinu prvotimaca, dajući veću priliku mlađim igračkim snagama iz pričuve. Četvrtfinalna serija doigravanja igra se na dvije pobjede. Drugi susret četvrtfinala osječki odbojkaši igraju u subotu 17. ožujka u Sisku, a možebitni treći susret igrao bi se već u nedjelju 18. ožujka ponovno u Osijeku. Sutra nas očekuje pretežno oblačno i kišovito vrijeme. Početkom dana mjestimice će biti izraženije kiše. Uz osjetno zahlađenje kiša bi od sredine dana mogla i prelaziti u susnježicu i snijeg. Na kopnu će zapuhati umjeren sjeverni i sjeveroistočni vjetar. Jutarnje temperature zraka na kopnu između 4 i 7 Celzijevih stupnjeva. Popodne se u kopnenoj Hrvatskoj očekuje osjetno zahlađenje.